Dragi gledatelji i gledateljice, dobrodošli u školski magazin. S vama je Dajana Huzjak. Pozdrav svima na početku još jednog pregleda aktualnosti. U današnjoj emisiji pogledajte uspjesi učenika iz Varaždinske županije na međunarodnim natjecanjima. Tko su najbolji varaždinski maturanti? Znanstveni pristup Varaždinskim danima rata i oslobođenju Varaždina. Obilježeni Međunarodni dan rijeke Drave i Europski tjedan mobilnosti. Mladi robotičar Juraj Kolarić i matematičar Emanuel Tukač briljirali su na natjecanjima znanja u međunarodnoj konkurenciji učenika te osvojili srebro i broncu. Varaždinski župan Anđelko Stričak odlučio ih je dodatno nagraditi. Da se radi trud isplate ponovno su dokaz srednjoškolci iz Varaždinske županije koji su svoju kvalitetu potvrdili na velikim međunarodnim natjecanjima. Juraj Kolarić učenik je drugog razreda elektrostrojarske škole u Varaždinu i polaznik Centra izvrsnosti za nove tehnologije programa za robotiku. Na virtualnom svjetskom natjecanju RoboCup Worldwide RoboCup Junior Rescue osvojio je srebrnu medalju kao član školska knjiga CRO tima. Mentor mu je Ivica Kolarić. Dolazim iz Varaždina, ja se robotikom bavim već 5 godina. Ovo mi je treće veliko svjetsko natjecanje na kojem sam na svim natjecanjima sam osvajao rezultate velike za mene. Znači na prvom natjecanju kojem sam bio bilo je u Kanadi, u Torontu gdje sam osvojio prvo mjesto na svjetskom natjecanju. Onda prošle godine u Sidniju gdje sam osvojio drugo mjesto i ove godine sam opet osvojio drugo mjesto na virtualnom natjecanju za koje sam se pripremao više godina. Znači za ovo natjecanje nije jednostavno pripremati se pola mjeseca ovako, nego pripremamo se već 3 godine, zapravo uzimamo sva iskustva s prošlih natjecanja i primjenjujemo ih za ovo natjecanje gdje smo bili u konkurenciji sa 27 ekipa. Da novac nije presudan za uspjeh, dokaz je srebrna medalja u najjačoj svjetskoj konkurenciji. Oni su svi bili jako velika konkurencija, zašto oni imaju puno veću financijsku podršku od svih. I, na primjer, evo jedan njihov kotač na njihovom robotu košta 1000 eura, a naš cijeli robot košta 10.000 kuna. Znači, to je takva razlika, ali mi smo to sve nadoknadili sa našim znanjem, sa programiranjem tih robota i uspjeli smo osvojiti drugo mjesto ove godine. Emanuel Tukač učenik je 3. razreda prve gimnazije u Varaždinu i polaznik Centara izvrsnosti za matematiku i informatiku. Osvojio je pojedinačnu i ekipnu brončanu medalju na Srednjoeuropskoj matematičkoj olimpijadi održanoj u Zagrebu. Mentorica mu je Tatjana Plantak iz Centra izvrsnosti za matematiku. Sudjelovao sam na Srednjoeuropskoj matematičkoj olimpijadi na kojoj se natječe oko 10 država iz Europe. Za samo natjecanje se kvalificira nizom natjecanja koja se odvijaju u Hrvatskoj. Pripremao sam se već više godina kroz Centar iz matematike. Najviše sad zadnje 2 godine pripremala profesorica Tatjana Plantak. Na samom natjecanju postoje 2 varijante, kao što je bilo spomenuto, znači ekipno i pojedinačno. Pojedinačno se sastoji od 4 zadatka i traje 5 sati, dok ekipno rješava ekipa od 6 učenika po 5 sati svi skupa i to 8 zadatka bude. I tu je malo čudno uzimati zasluge, tu smo svi donekle doprinijeli, tako da ta bronca ekipna više uspjeh tima nego mene. Župan Anđelko Stričak uspješnim je učenicima uručio priznanja i novčane nagrade. Juraju 3000 kuna za osvojenu srebrnu medalju, a Emanuelu 2000 kuna za brončanu medalju. I time županija pokazuje da joj je obrazovanje u fokusu. I to će u budućem periodu, a buduća vremena će biti izazovna i zahtjevna, činiti prevagu. A ja smatram da ćemo mi uz ovakve sjajne profesore i učenike biti spremni odazvati se i suprotstaviti se svim tim izazovima. Prema županovim riječima, županija će poduzeti sve da dogradi i opremi potrebne učionice i ostale prostore. U gradskoj vijećnici u Varaždinu održan je prijem za najbolje maturante s područja grada. Bila je to prilika da im se čestita i oda priznanje za njihov trud i izvrsne rezultate. 7 srednjih škola iz Varaždina nominirale su 15 maturanata kao one koji su u svojoj školi ostvarili ponajbolje rezultate državne mature 2021. godine. Svoje su znanje pokazali u hrvatskom, engleskom i njemačkom jeziku, matematici, fizici, kemiji, geografiji i glazbenoj umjetnosti.
Meni je danas posebno zadovoljstvo da evo ih je i gradonačelnik i svi mi da smo ih primili i simbolično nagradili, jer oni su to u svakom slučaju zaslužili. Podizati pedagoški standard je od iznimne važnosti, jer ako evo samo smijem naglasiti primjer druge gimnazije, nakon energetske obnove zgrade, nakon kompletno uređenih sanitarija, WC-a, mi smo bili u reformi, dakle tu je skoro oko 300.000 kuna od didaktičkih različitih materijala do kompjuterizacije uloženo. Dakle, sve je to bitno. Bitno je, ali ono najbitnije je upravo ovaj odgojno-nastavni rad. Da se oni mogu obratiti svojim nastavnicima, mentorima, da smo im na raspolaganju i ono najvažnije da se oni u školi dobro osjećaju. Pandemija COVID-19 unijela je velike promjene u škole i u živote svakoga od nas. Odrazila se i na rezultatima državne mature. Ove su godine lošije od prošlogodišnjih. Prošle godine, recimo, su rezultati bili jedni od najboljih. Ipak je to rezultiralo jer znamo da drugo polugodište oni nisu trebali polagati. Ovogodišnje maturante, 4. razrede, čeka zapravo najteži period, jer to su djeca, ako se prisjetimo, koja su počela sa eksperimentalnim programima i zapravo svi maturanti u Republici Hrvatskoj rade u ovom trenutku po novim predmetnim kurikulumima i pisat će drugačiju maturu nego što su to radili ovi maturanti. Bivša maturantica, a sada studentica Mija Magaš, bila je veoma aktivna u drugoj gimnaziji u Varaždinu. Uspješno sam završila maturu i zadovoljna sam svojim rezultatima, ali također sam išla na mnogo vanškolskih natjecanja i profesori druge gimnazije Varaždin su me mnogo poticali u tome i pomogli u mom putu pronalaženja svojih afiniteta i želja. Nakon uspješne mature Mija nastavlja školovanje. Upisala sam se u Učilište Sjever u Koprivnici, studij medijski dizajn i evo ja već počinjem u ponedjeljak, tako da sam jako uzbuđena. Ovi mladi ljudi budućnost su Varaždina. Svi oni su, što je meni izuzetno veliko zadovoljstvo, rekli da će se po završetku svojih studija vratiti u Varaždin. Neki su otišli studirati u Zagreb, neki u Rijeku, neki u Osijek, ima ih nekih i koji studiraju u Varaždinu, ali zajedničko je svima da će se vratiti u Varaždin i to će biti ljudi koji će nositi razvoj ovoga grada kroz sljedećih 10-20 godina. Grad nastavlja stipendirati studente, a od iduće godine planira povećati iznos namijenjen za stipendije. Pokušat ćemo napraviti da se već u studenome našim studentima doznače njihove stipendije, zato jer je to obično bilo uvijek negdje krajem prosinca, tako da želimo maksimalno ubrzati taj proces, a ove godine će prvi puta i studenti deficitarnih zanimanja prve godine moći dobiti stipendiju, a od druge godine ćemo uspjeti srediti i nabaviti sredstva da će dobivati svi studenti bez obzira koja su godina stipendiju grada. Ta će pomoć mnogima omogućiti da i dalje razvijaju svoju izvrsnost. Povodom 30. obljetnice oslobođenja Varaždina i Dana branitelja Varaždinske županije održan je znanstveno-stručni skup o ukupnom značaju oslobođenja Varaždina za Domovinski rat. Skup je održan u organizaciji Varaždinskog zavoda za znanstveni rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Varaždinske županije, grada Varaždina i Gradskog muzeja Varaždin. 22. rujna 1991. godine, nakon 10-dnevnih vojnih akcija i pregovora, Varaždin su napustili pripadnici Jugoslavenske narodne armije. To je bio jedan izuzetno važan događaj, ne samo za povijest grada Varaždina, nego i za povijest Domovinskog rata i Republike Hrvatske, jer zahvaljujući oružju koje je zaplijenjeno u Varaždinu toga dana, Hrvatska vojska je ojačala čak 7 puta. I to je dakako oružje predano na bojište i sam uspjeh Hrvatske vojske je tada bio puno ohrabreniji. Tako da vrijedi o tome sa jednog znanstvenog diskursa govoriti, zato danas imamo 4 izvrsnih predavača koji su i povjesničari i znanstvenici, a također i sudionici toga vremena. A jedan od sudionika toga vremena je Franjo Gregorić, ratni predsjednik Hrvatske vlade koji je tog ključnog dana 22. rujna bio u Varaždinu. Na današnji dan, 30 godina sam bio ovdje popodne u posjeti kriznom štabu. Imali smo sjednicu u podrumu hotela, dogovarali još one zadnje stvari koje su bile vezane na odlazak, jer je već par dana prije Banjščina i neki drugi objekti su bili slobodni.
Onda smo išli gore pogledati ta skladišta. Mislim da je bila i uzbuna. Danas kad gledam 30 godina nakon toga, čovjek može biti sretan i presretan sa svime što se dogodilo u oslobađanju ne samo Varaždina, nego i naše zemlje. A ono što posebno hoću i danas ću to istaknuti ovom prilikom, da doprinos Varaždina i sjeverne Hrvatske generalno, mislim i na Čakovec, mislim i na Krapinu, i na 7. gardijsku, i na 104. brigadu, i na Rode, i sve ostale, nije u dovoljnoj mjeri verificiran. Mislim da će to trebati učiniti u narednom periodu. Biće još dosta godina na kojima treba verificirati sve ono što je učinjeno, a nije u dovoljnoj mjeri verificirano u ovih naših 30 godina. Živa su sjećanja i na razgovor s generalom Rašetom za vrijeme blokade vojarni u Varaždinu. Ja sam bio predsjednik kriznog štaba Hrvatske u to doba. Baš kad je bio Varaždin, pa onda je zvao telefonom i kaže, pa predsjedniče, pa dajte, naredite tamo da puste tu garnizon u Varaždinu. Ne da im vode, ne da im struje, pa čujte, ali ovi tuku po gradu. Pa vi možete narediti, kažem, ali vi možete narediti vašima da idu kući, da oslobode grad, pa ode, neće razarati ni grad, neće stradati ni vojnici, ni građani. O varaždinskim danima rata mnogi su pisali i govorili, a sada su i znanstvenici rekli svoje. Naravno da bez naoružanja se Hrvatska nije mogla oduprijeti. Pokušaj mirnog rješenja, nažalost, nije uspio zbog isključive politike srbijanskog vodstva, odnosno Beograda, koji je svjestan da u zastavi ima JNA, postavljao je praktično nemoguće uvjete i išao je vrlo jasno prema svom cilju. Cilj prema onome što je Kadijević proklamirao i govorio je bio praktično cijela Republika Hrvatska. On točno navodi da treba doći do Varaždina i do Čakovca, znači vrlo jasno namjera je bila spojiti se, deblokirati vojarne i praktično okupirati Republiku Hrvatsku. Varaždin je u tim ratnim zbivanjima imao posebnu ulogu. Rat za vojarne, to je možda i malo naglašeno u našoj literaturi, jedan od ključnih događaja u Domovinskom ratu i ponovit ću, dakle, upravo u svemu tome uloga Varaždina je iznimna jer je najveća formacija neprijateljskih snaga zarobljena upravo u Varaždinu na današnji dan, dakle tijekom rujna, ne samo dakle u gradu Varaždinu, nego i u Bjelovaru, u Čakovcu, u ovim trenucima, dakle u ovom tjednu ogorčene borbe vode se i danas je Šibenik na današnji dan deblokiran, Gospić je obranjen, u Osijeku se vode borbe, na Trpinskoj cesti u Vukovaru i u Đakovu je zapljenjena jedna isto znatna količina oružja vezano za protuoklopno djelovanje, ali neprijatelj ne bi bio zaustavljen da se nije došlo do ovoga naoružanja. Oružje iz Varaždina je otišlo diljem Hrvatske u istočnu Slavoniju i to je razlog zašto smo danas i ovdje, zašto se prisjećamo tih dana i uloge Varaždina u obrani Republike Hrvatske 91. godine. Međunarodni dan rijeke Drave obilježava se 23. rujna s ciljem promicanja zaštite i razvoja prirodnih i kulturnih vrijednosti Dravske regije na međunarodnoj razini. Obilježen je i u Varaždinu prigodnim programom tijekom kojeg su istaknute vrijednosti europske Amazone koju krasi iznimna bioraznolikost. Zbog toga je područje uz rijeku Dravu u Varaždinskoj županiji zaštićeno na nacionalnoj razini u sklopu regionalnog parka Mura-Drava i ekološke mreže Natura 2000. Na međunarodnoj razini zaštićeno je u sklopu Hrvatsko-mađarskog prekograničnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, a nedavno je stavljeno i pod zaštitu UNESCO-a. Na putu dugom 749 km Drava spaja alpska i panonska područja Srednje Europe. Izvire u Južnom Tirolu u Italiji, a njezin vodotok završava u Dunavu na istoku Hrvatske. Odnedavno je odlukom UNESCO-a postala dio rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, najvećeg zaštićenog riječnog područja u Europi, koji se prostire na gotovo 1.000.000 hektara i 700 km riječnog toka u 5 država. To su Slovenija, Austrija, Hrvatska, Mađarska i Srbija. Preduvjet za proglašenje pentalateralnog UNESCO biosfernog rezervata bio je taj da svaka od tih država na svom području već ima proglašen rezervat biosfere. Prvi je to rezervat biosfere u svijetu koji je uspostavljen između 5 država.
To zapravo ne mijenja ništa posebno na stvari, već potiče veću međusobnu suradnju u zaštiti i očuvanju tog vrijednog područja. U Varaždinskoj županiji zabilježeno je čak 200 vrsta ptica, a Drava je rijeka u kojoj žive najraznolikije ribe u Hrvatskoj. Na području uz Dravu nalazi se velik broj rijetkih i ugroženih vrsta i staništa i to je naša najveća vrijednost koju mi moramo štititi. Od životinjskih vrsta mogu spomenuti ptice, bregunice, male čigre, zatim od biljnih vrsta kebrač. Varaždinci bi po uzoru na stanovnike drugih država koji žive uz Dravu mogli bolje iskoristiti blagodati rijeke. Nažalost, Varaždinci, odnosno cijeli Varaždin živi pored Drave, ne na Dravi. Ako gledamo druge gradove koji su u sličnoj situaciji, recimo Filah, Osijek u Hrvatskoj, koji jako puno žive na Dravi, znači brinu se o Dravi, provode vrijeme na Dravi. Kod nas je život na Dravi više vezan uz nekakve rekreativne aktivnosti, a manje baš nekakvo možda čak i turističko promidžba bi bila dobro da se uvede. No ima i onih koji velik dio vremena provode uz Dravu. Jedan od njih je i Toničak Mazović koji ljepotu obala spokoja bilježi fotoaparatom. Same fotografije su nastale uz rijeku Dravu, znači Drava, Varaždinsko jezero, cijeli potez, znači uz Varaždin, a nastale su po nekom razdoblju od godinu i pol. Ajmo reći, znači sva 4 godišnja doba su uklopljena na njih. Zašto baš Drava kao motiv? Pa zbog same blizine, znači ja sam s Banfice, ne? Tako da mi je Drava praktički preko puta i nekoj toj osobnoj potrazi, ajmo reći, za mirom sam često fotoaparatom kretao na samu rijeku i lovio prizore. Na Dravi su često i članovi Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora koji već 19 godina organiziraju spust Dravom i Dunavom, spajajući Varaždin i Vukovar i odajući tako počast svojim poginulim i nestalim suborcima. Stvarno smo zaljubljeni u Dravu, em smo ribiči, em smo svakodnevno na Dravi i niko u cijeloj Hrvatskoj ne pozna Dravu od Ušća pa skroz do Ormoža gdje ulazi u Republiku Hrvatsku. Znači znamo Dravu, svaki zavoj, svaku uvalu, sve što na Dravi ima, to sve znamo. Mi smo svakodnevno na Dravi, znači baš i kad smo tu doma, ja velim da od 365 dana godišnje, 340 dana smo sigurno na Dravi. Baš smo Dravači. Dravači znaju kako se čuva i voli Drava. Znate li i vi? U Europskom tjednu mobilnosti od 16. do 22. rujna Udruga Varaždinski biciklisti u suradnji s gradom Varaždinom, Varaždinskom županijom, Sveučilištem Sjever, Policijskom upravom Varaždinskom, Crtoradom i Sindikatom biciklista iz Zagreba organizirala je niz aktivnosti. Cilj je bio potaknuti građane da manje koriste automobile, a više bicikle i druga ekološki prihvatljiva vozila, ali i potaknuti ih na promišljanje novih rješenja u gradu kako bi on postao ugodnije mjesto za život. Cura i dečko pjevaju nasred ulice jer je zabranjen prolaz automobilima. Urbani mobilijar izrađen od paleta i postavljen u novoj pješačkoj zoni. Više zelenila, pješaka i biciklista. Ovako je izgledao Varaždinski trg Slobode na dan bez automobila. Nema razloga da tako ne bude svih 365 dana u godini. Konkretno ovdje na Trgu Slobode izmjestili smo automobile, onemogućili im parkiranje i umjesto automobila smjestili smo travu, zelenilo, urbanu opremu, namještaj za sjedenje, tako da su građani to i prepoznali, iskoristili, družili se, možda zadržali dulje nego su očekivali i najčešći komentari su bili joj pa da ovak bi trebalo biti cijelo vrijeme, pa da ovak je trebalo biti prije 2-3 godine, ma ovak je trebalo biti prije 10 godina, tako da su komentari gotovo ujednačeni i svi tvrde pa da ovak to mora biti. Bila je to samo jedna od aktivnosti u sklopu Europskog tjedna mobilnosti kojeg je obilježilo 9 hrvatskih gradova i 2720 gradova svijeta.
Meni je to odlično, ja inače promoviram život bez automobila i nemam ga i više manje sve radim na kargo biciklu. To je dosta teško kad imaš alate pa onda moraš kombinirati sve, ali mislim da je dobra stvar da se ljudi osvijeste, da se jednostavno malo krene mijenjati svijesti, percepciju o tom da možeš biti mobilan iako nemaš automobil. Inače sam stalno na biciklu, a što se tiče pitanja o obilježavanju dana bez automobila, svakako da. Izvanredno. Bicikli su trenutno in u svijetu, ne samo kod nas, i na vlastiti pogon voziti, trošiti nepotrebne kalorije i još tome malo razgibati mišiće divota. Pa stalno idem kroz ovaj put, pa sada vidim neke promjene pa mi se jako sviđa. Što ti se sviđa novoga ovdje? Sviđa mi se da ima puno zelenjave, drveća malih i različitih stvari. Varaždinski biciklisti su u ulici Ankice Opolski privremeno smjestili klamericu za bicikle. Cilj je bio pokazati koliko bicikala stane na jedno mjesto automobila. A ja bi još tu priču povezala sa jednim mjerenjem koje smo napravili prije otprilike 5-6 godina kada smo išli izbrojati koliko točno ima mjesta za parkiranje automobila u gradskoj jezgri, znači staroj urbanoj jezgri grada, a koliko ima mjesta za parkiranje bicikala. I nevjerojatna je bila ta usporedba da otprilike 1000 automobila stane što na javna parkirna mjesta ili privatna u centru grada, a stane samo 500-tinjak bicikala. A onda ako još usporedimo površine, gdje je površina za parkiranje automobila 5 puta veća nego parking za bicikl, onda dolazimo do omjera 10:1. Znači dali smo autima 10 puta više prostora za parkiranje nego biciklima, a zovemo se grad bicikala. Kao odgovor na izazove koji su se pojavili u vrijeme pandemije COVID-19, nametnula se tema ovogodišnjeg Europskog tjedna mobilnosti. Održiva mobilnost za zdraviji život, uz slogan Krećimo se održivo, ostanimo zdravi. A osim kretanja, za zdraviji život u gradu bitno je i zelenilo. Ove godine dosta je naglasak na ozelenjavanju. Čak i jedna kolegica s Arhitektonskog fakulteta, asistentica Ana Sopina, održala predavanje o zelenoj infrastrukturi, kaj to točno sve znači. U zakonodavnom obliku i kroz različite primjere, da li u Hrvatskoj ili van Hrvatske. Tako je naš ovaj naglasak ovdje bilo zelenjavanje. Imali smo i kritičnu masu po onome koji mi zovemo vanjski prsten, gdje smo isto naglašavali da bi se trebali urediti drvoredi. I čak ako pogledate stare razglednice grada Varaždina iz gradske jezgre, dominiralo je to zelenilo. Znači, s vraćanjem zelenila, kojem damo prostor ako nemamo toliko parkirnih mjesta za automobile, onda bitno mijenjamo klimu u gradu, zrak, kvalitetu, čak zvukove krošnje dok plešu na vjetru i to je jedan ugodan moment za razliku od buke automobila koja nam je neugodna. Varaždin je prepoznao potrebu za održivom mobilnošću, još samo da se poduzmu i konkretni koraci. Pješačite, vozite bicikl i čuvajte okoliš. I naravno, gledajte nas i u sljedećem školskom magazinu. Ako ste propustili neku od naših prethodnih emisija, možete je pogledati na YouTube kanalu Prve školske televizije. Emisije potražite i na stranici www.skolska-tv.com, a pratiti nas možete na Facebooku i Instagramu. Lijep pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.